Poštovani gledatelji, dobra večer. Ovo su vijesti i događaji dana. Dom naroda Parlamentarne skupštine BiH odlučio da prijedlog zakona o izmjenama i dopunama izbornog zakona BiH ide u redovitu proceduru. Središnju Bosnu posjetio splitsko-dalmatinski župan. Između ostalog počast odali na spomen obilježju Osmica u Vitezu. Međunarodni je dan bez duhanskog dima. Posjetili smo ugostiteljske objekte i provjerili kako ide priprema za zabranu uporabe duhana. Bolji dani slijede za oboljele od multiple skleroze. U Mostaru osnovana udruga za unaprijeđenje kvalitete njihovih života. Tehničke izmjene izbornog zakona ići će na dodatno usuglašavanje. Nakon što su danas izaslanici Državnog doma naroda odlučili da se oporbeni prijedlog koji je usvojen u Zastupničkom domu ne razmatra po žurnoj nego po redovitoj proceduri. Istaknuto je kako predložena rješenja nisu dovoljno dobra, te da će u redovitoj proceduri to biti ispravljeno. Zamjenik predsjedatelja Doma naroda Dragan Čović u svom je obraćanju kazao kako ima puno razloga da tehničke izmjene izbornog zakona budu upućene u redovitu proceduru. Dajemo sebi šansu da možda popravcima, amandmanima u redovitoj proceduri možemo nešto ovdje popraviti. Možda. Ne pada mi na pamet da bilo kome ovdje obrazlažem šta je neka parlamentarna većina u detalje dogovarala. Sve ste to mogli medijski ispratiti, iskomentirati i tako da u tu zamku ne ulazim. Što se tiče izbornog zakona, vrlo jasno smo se mi dogovorili u vjeri da to što smo dogovorili smo u stanju i provesti. I evo ja se nadam da ćemo mi to provesti, tako da uopće nas ne interesuje da li je neko dizao prst i govorio nešto, nego da mi pokušamo kao nositelji izvršne zakonodavne vlasti u Bosni i Hercegovini do kraja 2. mjeseca donijeti ono što nam treba i kad je u pitanju izborno zakonodavstvo, a ne samo izborno zakonodavstvo. Naravno, na druga dva detalja sam dodao jer su danas bili aktualni, ne uopće da bi danas o njima raspravljali. Samo da ukažemo na ono što vi koji se često pozivate ovdje da znate procijeniti šta je ustavno, šta je zakonito, šta je dobro ili nije dobro za Bosnu i Hercegovinu, da ipak imamo neke autoritete koji o tome trebaju govoriti. Izaslanik Šefik Džaferović obrazložio je zašto je klub Bošnjaka podržao žurnu proceduru za donošenje ovog zakona. Cijenimo da je to potrebno u ovom trenutku uraditi u Bosni i Hercegovini, jer računamo da ne bi niko trebao da ima ništa protiv jačanja integriteta izbornog procesa ili osiguravanja fer i poštenih izbora. Izmjene izbornog zakona koje se zovu tehničkim to zapravo nisu, jer izlaze iz aspekta tehnike, poručio je izaslanik Ilija Cvitanović. Inzistirao sam da ovaj zakon ne pati, nego da dođe u redovnu proceduru, jer on može biti dobra osnova, da ga doradimo, da izvadimo neke stvari iz njega, jer on u ovakvom obliku nisu tehničke izmjene, nego ovdje se ulazi vrlo široko i ide se puno i jako van onoga što bi trebalo biti tehničke izmjene. Protiv žurne procedure bio je i klub Srpskog naroda. Nešto što se pokušava predstaviti kao paket integriteta i unapređenje izbornog procesa kroz uvođenje tehnologija kako je predloženo u ovom prijedlogu zakona aktuelnom koji je predložio SDA, a usvojio predstavnički dom, u stvari jedna velika podvala. Radi se o tome da biometrija u izbornom procesu se čak ne razmatra niti u jednoj zemlji članici Evropske unije, a doduše upotrebljava se u nekim zemljama Južne Amerike i Afrike. Radi se o vrlo problematičnom aspektu koji može da doprinese do masovnog kršenja kako biračkih prava, tako i do drugih zloupotreba biračkog procesa. Nama nema ko bilo šta da prijeti. Ustav Bosne i Hercegovine kaže da jedini koji su pozvani, koji imaju ustavnu nadležnost da usvajaju zakone u Bosni i Hercegovini, jesu predstavnički dom i Dom naroda Parlamentarne skupštine i apsolutno bilo ko drugi. Podsjetimo, prijedlog tehničkih izmjena izbornog zakona je po žurnoj proceduri prošao Zastupnički dom, ali s obzirom na to da je oboren u Domu naroda, o ovim izmjenama će se razmatrati u redovitom postupku.
Dom naroda danas je između ostalog usvojio i izmjene i dopune zakona o Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću, kao i izmjene zakona o Agenciji za pružanje usluga u zračnoj plovidbi. Usklađeno je zakonodavstvo i uspostavljene su posebne direktive Evropske unije vezane za kontrolu zračnog prostora. Ovim zakonom se to usklađuje. Na primjer, imate situaciju da se u dopuni djelatnosti koje nisu uopšte postojale kad je uspostavljena agencija, poput U-Space usluga koje je tehnički izraz, a suštinski dešava se za bespilotne letjelce, dronove i za jedan cijeli dio zračnog prostora koji je danas potpuno normalan, koji pri osnivanju ove agencije i donošenju originalnog zakona to jednostavno nije postojalo. Pa tako postoji niz tehničkih izmjena, dopune djelatnosti koje ovo podrazumijevaju. Također, u prijelaznim odredbama postojećeg zakona dešava se da se pominju gašenja entitetskih agencija koje su u tom trenutku postojale. Ova agencija je nastala gašenjem tih i spajanjem i nastankom Državne agencije za pružanje usluga u zračnoj plovidbi, tako da brišemo i to jer u zakonu sada stoji nešto što više uopšte ne postoji. A ministar komunikacija i prometa BiH Edin Forto održao je danas i sastanak s predstavnicima nadležnim za pitanja željezničke infrastrukture o potencijalima za razvoj željezničkog prometa. Naglasak je bio na razvoju željezničke infrastrukture na relaciji Doboj-Tuzla-Zvornik i dalje prema Republici Srbiji. Želimo pokrenuti potpunu rekonstrukciju pruge od Doboja do Zvornika i dalje prema Srbiji. Imamo jako zainteresovanost Republike Srbije da u narednom periodu zajedno apliciramo za bespovratna sredstva i finansiranje od Evropske unije na način da će ova željeznica postati žila kucavica jedne najveće industrijske regije u Bosni i Hercegovini, koja će po nekim procenama koštati i do 500 miliona eura, ali to će svakako biti stvar za projektante i za one koji procenjuju vrijednost kada konačno bude gotov ovaj projekat. Nije potrebno objašnjavati kolika je važnost ovog koridora, pomenutog koridora za privredu Tuzlanskog bazena prije svega, a onda i Sarajevskog, Banjalučkog i uvezivanje sa Lukom Ploče i uvezivanje sa državom Srbijom i njenim potencijalima. Željeznice Republike Srpske će u toku iduće sedmice raspisati konkurs za prijem 117 radnika. To se radi o neophodnom stručno-tehničkom osoblju, znači neće biti prijema administrativnih radnika, već samo radnicima koji su neophodni za odvijanje procesa rada što se tiče usluge prevoza, a tako isto da taj prevoz bude sigurnosno obezbijeđen. Zastupnički dom Federalnog parlamenta usvojio je danas na sjednici prijedlog većine izmjene i dopune Poslovnika doma za koje je oporba tijekom rasprave tvrdila da su protivne dosadašnjim pravilima. Između ostalog, primjedbama oporbe su da poslovničko skraćivanje vremena za rasprave zastupnika, obaveza zastupnicima da sat vremena prije prijavljuju rasprave u vezi s točkama dnevnog reda, kao i drugi detalji umanjuju dosadašnju demokratsku parlamentarnu praksu. Iz klupa vladajućih stranaka negirali su te navode, tvrdeći da se izmijenjeni poslovnik ne povrijeđuje demokratska načela. Nakon ubojstva 19-godišnjeg učenika 5. gimnazije Dobrinja Farisa Pendeka, federalni ministar unutarnjih poslova Ramo Isak pozvao je sudove i tužiteljstva da maksimalno urade svoj dio posla. Ističe kako se mora stati u kraj ubojstvima na području Federacije BiH. Policajci u potpunosti svoj posao urade. Vi dobro znate, svejedno krivično djelo koje se desilo na prostoru čitave Bosne i Hercegovine, svi su privedeni. Svi su lišeni slobode. Ostalo, vi dobro znate, nije u našoj nadležnosti. Ostalo je nadležnost tužilaštava i sudova. Oni trebaju da dadnu maksimum u svom radu, tako zajedničkim snagama možemo sigurno uraditi da Bosna i Hercegovina bude mnogo sigurnija, a također federacija i to je to. Tako da, evo, svi trebamo samo dati maksimum, ništa više. Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica dodijelilo je povratnicima 933 stipendije, čija je vrijednost preko 1 milijun maraka. Stipendije iznose od 1100 do 1200 maraka,
a kriterije javnog poziva ispunili su studenti iz 66 općina i gradova. Jedna od korisnica stipendije je Marija Đaković iz Travnika. Kazala je kako ova stipendija predstavlja vjetar u leđa za sve buduće izazove koji su pred njom. Htjela bih se u svoje ime i u ime svih studenata korisnika ove stipendije zahvaliti Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica na ukazanoj prilici i financijskoj potpori. Drago mi je da u našoj državi postoje institucije koje prepoznaju potrebe studenata i iste podržavaju, te vjerujem da će nam svima ova stipendija dobro doći, da će nam olakšati naše studije i biti dodatni vjetar u leđa. Federalni ministar raseljenih osoba i izbjeglica kazao je kako je ove godine 3 puta veći odaziv nego u prethodnom razdoblju. To je prvi put da se realizuje javni poziv za osiguranje jednokratne pomoći studentima na području cijele Bosne i Hercegovine. Imamo dakle 3 puta veći odziv nego u prethodnom periodu kada je ovaj javni poziv obuhvatao samo studente na području entiteta Republika Srpska. Osigurana je jednokratna novčana pomoć u iznosima od po 1100, odnosno 1200 maraka za studente koji studiraju deficitarna zanimanja. Stipendije su dobili studenti iz različitih povratničkih sredina. Najviše ih dolazi iz Stoca, Travnika, Mostara i Doboja. Svaki student povratnik koji je aplicirao je i dobio sredstva i ukupan iznos dodijeljenih sredstava je nešto više od 1 milion konvertibilnih maraka. Sretni smo i zadovoljni da imamo ovako veliki odziv. Ovo je jedan dio zapravo politika vlade Federacije Bosne i Hercegovine, populacijskih politika gdje želimo zaista u značajnijoj mjeri podržati naše mlade ljude, naše studente i evo nadamo se da će odziv i na sljedećem javnom pozivu biti i veći. Iz resornog ministarstva kazali su kako će uskoro biti objavljen javni poziv za podrške zapošljavanju povratnika u organima javne uprave za entitet RS-a. Izraelske snage bombardirale su sjever i jug Gaze nakon što je palestinska militantna skupina Hamas objavila kako proučava novi prijedlog o primirju i oslobađanju taoca. Prijedlog koji su predstavili posrednici nakon razgovora s Izraelom čini se najozbiljnijom mirovnom inicijativom otkad traje rat Izraela i Hamasa. Visoki dužnosnik Hamasa rekao je Reutersu da se predlaže primirje u 3 faze, tijekom kojega će Hamas prvo osloboditi preostale civile koje je zarobio 7. listopada, pa vojnike i na kraju tijela ubijenih talaca. Dužnosnik koji je govorio pod uvjetom anonimnosti nije rekao koliko će te faze trajati, kao ni što je predviđeno kada se okončaju. Od propasti jedinog kratkog primirja u ratu, onog krajem studenoga, ovo je prvi put da su objavljeni detalji o novom prijedlogu koji razmatraju obje strane. Palestinci u pojasu Gaze, razorenom u gotovo 4 mjeseca izraelskog bombardiranja, rekli su da svaki sporazum o prekidu vatre mora prekinuti rat i omogućiti im povratak u domove, koje su morali napustiti dok su napredovale izraelske snage. U okviru jačanja regionalnih veza i suradnje, župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban s izaslanstvom posjetio je danas središnju Bosnu. Domaćini su bili ministar obrazovanja ove županije Bojan Domić te zastupnik u Hrvatskom saboru Radoje Vidović. Teme su između ostalog bile prekogranična suradnja i povlačenje sredstava iz Europske unije. Škola, crkva, bolnica, tvornica i politika. Od toga kako funkcioniraju ovisi kvaliteta življenja i pojedinca i zajednice. Zato se izaslanstvo Splitsko-dalmatinske županije željelo uvjeriti kakvo je stanje u nabrojanim segmentima življenja u Travniku i u Vitezu s posebnim osvrtom na Hrvatsku bolnicu dr. Fra Mato Nikolić u Novoj Biloj, kojoj su još od ratnih vremena najviše pomagali liječnici KBC-a Split. Zbog toga ćemo nastaviti dalje koordinacijom suradnji između interesnih sfera, u ovom slučaju KBC-a Split
i bolnice Nova Bila. U slučaju kulture, između naših kulturnih udruga, pozdravljamo ovdje Sinjane koji su došli ovdje i oni već dugo surađuju ovdje sa kulturnim udrugama, ali ćemo proširiti na području cijele naše Splitsko-dalmatinske županije. Na suradnji i također i u segmentu gospodarstva mi jako puno možemo pomoći u nekim granama gospodarstva, poglavito ekološkog segmenta. Možemo razgovarati o dvije teme. Jedna tema je prekogranična suradnja gdje već imamo projekte koji su u tijeku. Nadamo se da ćemo ih dovesti do kraja. A druga tema je da su liječnici iz Splitsko-dalmatinske županije bili prvi koji su pokazali svoju humanost i prvi došli pružiti pomoć napaćenom narodu Srednje Bosne tijekom rata i u poraću. Ravnatelj uprave za regionalni razvoj pri Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije po drugi put je u posjetu Središnjoj Bosni. Evo, moram naglasiti da Vlada Republike Hrvatske snažno podupire europski put Bosne i Hercegovine i mi kao ministarstvo uključeni smo u cijeli niz procesa. Pa evo, Bosna i Hercegovina, samim time i bolnica u Novoj Biloj, sudjeluju nekoliko naših prekograničnih projekata kojima nastoji naravno osuvremeniti i poboljšati uvjete rada i boravka onima kojima je to najpotrebnije u ovoj bolnici. A mi kao ministarstvo kroz dva programa, jedan je program s europskim sredstvima, takozvani Interreg, koji je, vjerujem, svima dobro poznat, gdje je Hrvatska u prošlom razdoblju imala 57 milijuna eura, a za ovo sada razdoblje Hrvatska izdvojila čak 117 milijuna eura. Domaćini izaslanstvu Splitsko-dalmatinske županije su naglasili kako se suradnja ovim posjetom podiže na višu razinu. Da smo evo i mi kao predstavnici vlasti jedne i druge jednostavno sjeli i razgovaramo kako to još unaprijediti. Jer nema razloga ako naše kazalište ide u Sinj, Sinjsko dolazi u Vitez ili ako djeca iz Kaštela dolaze tu i ako surađuje više institucija, ajmo to jednostavno malo bolje iskoristiti i da to bude još bolje. A poveznica je dosta. Poveznica je dosta i u prošlosti i ako Bog da bit će u budućnosti. Mi se nadamo da će uz pomoć Republike Hrvatske Bosna i Hercegovina dobiti početak otvaranja pregovora sa Europskom unijom i ta će nam se otvoriti niz fondova i mogućnosti za Bosnu i Hercegovinu. Stoga evo i vlada premijera Plenkovića, a i mi u Bosni i Hercegovini koristimo sve mogućnosti kako bi što bili pripremljeni tim događajima koji dolaze. U Travniku i u Vitezu je dogovoreno niz konkretnih stvari. Treba ih još razraditi, a ono što je razrađeno je to kako će na ljeto dvije skupine djece koje odredi vlada Srednjobosanske županije na ljetovanje na Čiovo. Međunarodni je dan bez duhanskog dima. Primjena zakona o kontroli i ograničenoj uporabi duhana u Federaciji je započela 28. svibnja prošle godine. Ugostiteljski objekti imaju rok od godinu dana kako bi prostore i uvjete prilagodili ovom zakonu. Kakvo je stanje na terenu provjerila je kolegica Ana Pujić. Međunarodni je dan bez duhanskog dima kojeg se neki teško mogu odreći. Već 8 mjeseci u Federaciji BiH vlada primjena zakona o kontroli i ograničenoj uporabi duhana u zatvorenim javnim prostorima. Lokali koji žele imati dio za pušače moraju zato napraviti propisno određeni ventilacijski sustav. Što građani kažu za ovaj zakon? Katastrofa, još uvijek se puši u zabranjenim prostorima. U kafićima, u restoranima, tamo gdje se služi hrana, još uvijek se puši. Znate da će od svibnja biti kazna za to? Daj Bože. Znači vi ste striktno protiv toga? Ma, striktno protiv toga treba zabraniti pod hitno. Katastrofa, u kojoj god uđete kafić, svugdje se puši. Ali samo se puši ovdje, u Hrvatskoj, u Europskoj uniji, ne možete. Tu su i mala djeca, ne mislim baš mala, nego malo odraslija, da se ipak ne dođe da i oni to konzumiraju. Mislim da je to loše i trebalo bi samo puštiti u zatvorenim prostorima i kao napraviti jednu prostoriju za pušenje. Za pušače. Jesi li inače pušač? Ne. Ja sam pušio 35 godina. Zašto ste ovo prestali? Imao sam infarkt. Sad mi smeta taj miris. Da mi je neko govorio da će meni ko pušaču smetati miris s odjeće i ovako ne bi. Drago mi je da je to tako. Apsolutno zabraniti. I to je trebalo davno već uvesti.
Sve je i dalje nastavilo ići po starom. Razlike u ugostiteljstvu što se tiče konzumacije duhana za sada još nema, no sve bi se to trebalo mijenjati od 28. svibnja ove godine, kada će krenuti potpuna primjena zakona s novčanim kaznenim odredbama za fizička i pravna lica, a one će iznositi... Za fizička lica, evo što bi nekako, to je najosjetljivije, 100 konvertibilnih maraka je predviđena kazna, a novčanu kaznu od 2000 do 5000 konvertibilnih maraka kazni se za prekršaj pravna osoba koja ne zabrani upotrebu duhanskih proizvoda u skladu s članom 5 ovog zakona. Po zakonu, kad mi donesemo taj pravilnik, ugostiteljski objekti će imati 6 mjeseci da koji će biti obuhvaćen tim pravilnikom da usklade svoje poslovanje s našim zakonom. Pa ja bih rekao možda svako drugi stol da ima bar kutiju cigara. Sad ne znam, stvarno ne mogu reći specifično koliko često, ali dosta često. Nema nikakve zabrane, na svakom stolu je pepeljara. Od 28. svibnja očekuju se na terenu pojačane kontrole od strane federalnih i županijskih inspektora rada kako se predviđa zakonom. Tamo gdje se konzumira hrana, apsolutna je zabrana uporabe duhanskih proizvoda, a što se tiče javnih zatvorenih prostora, izuzeti su člankom 7 ovog zakona aerodromi i ustanove za mentalno zdravlje. Bolji dani slijede za oboljele od multiple skleroze. Pod tim nazivom u Mostaru je osnovana udruga za unapređenje kvalitete njihovih života. Koje su poteškoće s kojima se oboljeli suočavaju, te koliko će im udruga olakšati svakodnevnicu, provjerio je naš Marin Suton. Klaudija Mikulić otkrila je da boli od multiple skleroze 2018. godine. Danas se osjeća jako dobro, ali od početka bolesti pa do danas na konstantnom liječenju u okviru jedne studije u Zagrebu. Ja sam imala jedan jako blagi relaps. Prvo sam mislila da je to možda ne mi se najavljuje, pošto sam osjetila slabost u desnoj strani ruke i noge. I tako je to trajalo neki tjedan dana dok sam vidjela da ipak nešto, da to nije samo nešto bezazleno što će proći. Tako da sam išla preko hitne na CUM. I tu sam jako brzo došla do dijagnoze. No neki oboljeli dugo čekaju da uopće dobiju dijagnozu, jer simptomi multiple mogu biti simptomi drugih bolesti. Zato se Klaudija odlučila postati predsjednicom nove udruge i unaprijediti kvalitetu života oboljelih od ove bolesti. Prije 2 dana mi se javila jedna oboljela koja u stvari ima sumnju na multiplu sklerozu. I nije znala kome se javiti, pošto smo susjede, javila se meni. Zato mislim da je jako dobro što osnivamo udrugu, odnosno što smo osnovali udrugu sinoć, tako da se svi oboljeli mogu javiti nama, oni koji ne poznaju nikoga. Moja susjeda je znala mene, pa smo razgovarale. Znam kako je meni isto bilo kad sam dobila dijagnozu. Bolest sa 1000 lica ne može se izliječiti, ali lijekovi pomažu da kvaliteta života ostane na dobroj razini. Liste čekanja u posljednje vrijeme su se skratile, a trenutno u svijetu od ove bolesti boluje preko 2 milijuna ljudi. Pa jako čest simptom multiple skleroze su dvoslike, znači optički neuritis ili jednostavno osoba se probudi slijepa, da bi kasnije se to uz pomoć kortikosteroida, takozvane pulsne terapije, da bi se vid potpuno vratio. Moram napomenuti važnost liječenja. Znači što se prije počne sa liječenjem, to su rezultati bolji. Rezultati će biti sve bolji i bolji jer su podršku pri osnivanju udruge dali brojni doktori, fizioterapeuti kao i udruge iz cijele Bosne i Hercegovine. Neki od njih već su i ponudili besplatnu pomoć u vidu sportskih aktivnosti, prostora za udrugu i sve ono što je potrebno za funkcioniranje. Bez tih nekih ujedinjavanja i osoba sa istom dijagnozom i općenito osoba sa nekim invaliditetom, bez toga je teško kao pojedinac nešto da možeš učiniti u društvu, biti nemoguće. A opet kad si tako u nekoj udruzi, kad se ljudi ujedinjuju kroz udruge, opet možeš prema nadležnim organima ići kao jači, zajedno smo jači, ja bih rekao. Nažalost, broj oboljelih je u porastu posljednjih godina i to sa sve težim dijagnozama. Bolest je nepoznatog uzroka i nepredvidljivog tijeka. Najčešće obolijevaju osobe do 18. do 50. godine života, a u novoosnovanoj udruzi učinit će sve kako bi promicali prava osoba oboljelih od ove bolesti.
Ovog vikenda započinje Davis Cup. Prvi izazov za reprezentaciju Hrvatske bit će reprezentacija Belgije. S druge strane, Bosna i Hercegovina će u diviziji 1 gostovati kod reprezentacije Bugarske. Nakon prvog Grand Slama Australian Opena tenisači se okreću obvezama u Davis Cupu. Pod budnim okom novog izbornika Velimira Zovke, hrvatski tenisači se pripremaju za susret protiv Belgijanaca. Za novog izbornika ovo će biti debitantski nastup u Davis Cupu. Teren je odličan za igru, uvjeti su svi koji nam odgovaraju i na nama je da pokažemo spremnost da te sve dobre stvari koje ste nam pripremili poslije rezultiramo. Hrvatskim reprezentativcima će ovo biti treći susret u Varaždinu. Prva dva protiv Ekvadora i Kazahstana okrunili su pobjedama. U jednak ishod vjeruje i Marin Čilić, koji su reprezentaciju vraća nakon 2022. godine. Proteklu godinu propustio je zbog problema s koljenom. Sretan sam što imamo i Duju, i Ninu, Matu i Ivana tu s nama i nadamo se da ćemo moći pokazati super tenis, da ćemo doći do pobjede. A novi izbornik muku muči s ozljedama. Uz ozlijeđene Goju i Ćorića u ovoj akciji nema ni Dine Prižmića, koji je oduševio svojim nastupom na Australian Openu. Pa će tako uz Čilića single igrati Duja i Duković. U igri parova nastupit će Dodig i Pavić. Nadam se da možemo odigrati dobar meč. Prošli put u Splitu smo zajedno i napravili prvu pobjedu, čudno malo, zanimljivo, ali probili smo taj led i nadamo se sad da možemo nastaviti u dobrom ritmu. S druge strane, reprezentaciju Bosne i Hercegovine očekuje susret u diviziji 1. Nakon poraza u rujnu od Njemačke, BiH tenisači gostuju kod Bugarske. Izbornik Zrnić u ovom susretu će imati sve igrače na raspolaganju, a samim time i očekivanja su velika. Su domaćini, ali mislim da mi nekako možemo shvatiti ovaj put ući u ulogu nekih favorita s obzirom na naše igrače, na neki naš prijašnji ranking koji su imali i Damir Džumhur i Mirza Bašić, s obzirom na moj drugi ranking, mada još nije sigurno ću li ja igrati, pošto povrijeđen sam već neki godinu dana, ne igram, tako da ako budem u dobrom zdravstvenom stanju možda i zaigram, ako ne, mi imamo opcija da rotiramo igrače za parove. Prema pravilima Davis Cupu u subotu će biti održani pojedinačni mečevi. Nedjeljni program će započeti dvobojom parova. Prva reprezentacija koja upiše 3 pobjede osigurala je ukupnu pobjedu. Došli smo do kraja dnevnika televizije Herceg Bosne. Do idućeg puta, doviđenja.